Ima jedna stvar koja mi nikako nije jasna, sigurno će se naći neki pametan koji će mi objasniti. Naime, mjere indeks sreće. Pa svake godine 10 najbogatijih zemalja na svijetu su istodobno i najsretnije. Ja se evo nekako čudim zašto one sirotinjske zemlje gdje ljudi gladuju, ljudi nisu sretni, nego baš u Skandinaviji, u tamo Novom Zelandu, jeli, Nizozemskoj, Luksemburgu, tamo sretni, a toliko ima zemalja gdje bi mogli biti sretni, pa kaže nisu sretni nego nesretni. Mi smo, jel te, osrednje sretni, 46. smo po sreći, po tom indeksu, jeli, to smo bili i prošle godine. Zašto? Pa nije jasno, ono, mjerili su, jeli, imaju oni te trikove kako mjere, pa kaže Hrvati su relativno sretni zato što imaju kavicu, ono, svaki dan svi sjede u birtijama i piju kavice, kaže to je dobro, to je međusobna interakcija, ljudi razgovaraju, ljudi pričaju o problemima, pa su zato napola sretni. Ali veli nesretni su jer ne vjeruju nikome. Ne vjeruju političarima, ne vjeruju institucijama sustava. Ne znam kako ne vjeruju političarima, to mi isto nije jasno, nek mi neko objasni. 30 godina imamo istu stranku na vlasti, a kaže ne vjeruju. Pa ko bira da mi je znat, ljudi moji, meni to nikako nije jasno, jel? Kaže Hrvatići su dosta nesretni zato što posebno ne vjeruju u pravo i pravdu, pa ne vjeruju ni u policiju, najviše kaže vjeruju u vojsku. Dobro je, treba ono sve u vojnike, sve u vojni rok. Evo Lepa Brena se sad dala intervju za Novu godinu i rekla je da bi ona uvela vojni rok, da muškarci nisu dovoljno, jel te, pa ne znam, njezin boba je uvijek bio, jeli, važio za muško, ali izgleda da bi ona njega sad u 60 i nekoj malo poslala u vojsku. Hrvati su, kao što znamo, vrlo uspješni u svemu, evo recimo u nogometu, uspjeli smo na penale i bunkerom dospjeti čak i u polufinale svjetskog prvenstva, dok nas nisu pregazili Argentinci. Ajme, majko, treba im, ne znam šta raditi, i njima i onom pokvarenom sucu što je sudio penal očiti protiv nas, jeli, to je strahota. Pa je sudac, kaže, proglašen i najboljim sucem na svjetskom prvenstvu. Pa kako? Pa nas je prevario, izvarao. U Rusiji su nas prevarili, izvarali. Svi su nas prevarili, izvarali. I evo, vidiš ti, varaju nas, ali ih volimo. Jel' tako? Jel' volimo ADZ? Volimo. Jel' volimo Plenkovića? Volimo. Jel' volimo Sanadera? Volimo. Jel' volimo Franju? Volimo. Koga ne volimo? Sve druge ne volimo. Prema tome, kažem, ne znam samo zašto smo ipak 46. Ja mislim da bi mi morali biti među prvih 10. Evo recimo iznenađenje, među prvih 10 je Izrael. Tamo ljudi ratuju od 48. godine, ali svejedno nisu nesretni. Zašto nisu nesretni? Pa zato što su u Mediteranskom moru našli goleme količine plina. Sad će plin prodavati po cijelom svijetu i evo ti koliko je malo potrebno da čovjek bude sretan. A mi nismo našli plin, bio je sretan jedno vrijeme ovaj Škugor, on je pronašao plin, ali eto sad ni on više nije sretan, ni on, ni njegova mama Rada koja je biznisom plinarskim zaradila 1,5 milijuna eura. Žena ima 8 razreda osnovne škole, a talent je za zarađivanje para čudo jedno. Ja mislim da će se sve promijeniti sljedeće godine. Sad je nova 2023. Bit će plina, bit će nafte, Hrvatska će procvjetati. Ove godine će 10.000 stanovnika na jednog stanovnika dalmatinskih istarskih gradova bit će turisti. Dovešće se automobilima, ostavljat će masne pare. Otvorit ćemo, recimo u Puli, u Kandarovoj, mala uličica, ima 27 poslovnih prostora, otvorit ćemo 87, lova će se slijevati, a kad se krene slijevati lova, onda ćemo mi prešišati i Finsku,
i Island, i Švedsku, i Norvešku, i Dansku, mi ćemo biti najsretniji, mi ćemo biti najsretniji, najpametniji, najbolji i napokon ćemo na penale osvojiti svjetsko prvenstvo u nogometu, a onda ćemo otići u Livno kao naš, jel te, selektor nogometne repke. Malo je pomiješao, doduše on misli da je Livno u Hrvatskoj, gospodine Daliću, Livno je naime u Bosni i Hercegovini, pa kad pročitate koju knjigicu koju niste stigli u životu, tek toliko da znate, a Bosna i Hercegovina je susjedna zemlja, u Bosni i Hercegovini Hrvati su konstitutivni narod, prema tome nema nikakve potrebe da konstitutivni narod dolazi u Zagreb i Hrvatsku kad imaju svoju zemlju, Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu.